Moj voljeni Bog, naziv je zbirke pjesama i tekstova Ane Marije Miškulin, 22-godišnje djevojke s cerebralnom paralizom, štićenice Caritasove kuće Svetog Vinka Paulskog u Oborovu. Ana Marija u svojoj invalidnosti prepoznala je Božju ljubav i blizinu, te na svoj život gleda kao dar. Večeras mi je moj voljeni Bog dao priliku da mu ponovim da ga neizmjerno ljubim svim svojim bićem i da sam mu beskrajno zahvalna na svemu što imam i što jesam. Uz Boga znam da sam sigurna, ljubljena i prihvaćena bez obzira na sve svoje ljudske mane i slabosti. Trudim se biti predana njemu iz trena u tren, živjeti za njega i neprestano ga čuvati u svom srcu. U zbirci se nalaze dvije vrste tekstova. Jedne su molitva duše koja svoje slabosti s povjerenjem stavlja u očevo milosrđe i ostaje radosna, a drugi su promišljanje o evanđeoskoj poruci te svjedočenje osobnog iskustva Božje blizine i ljubavi. Ova knjiga veliko blago baš nama, recimo zdravima ako možemo tako reći, da otkrijemo u sebi ono što je vrijednost, što je blago, što je dar, a ne da se uvijek nekako povlačimo po onim našim nedostacima, sitnicama, manjcima ili pogotovo po teškoćama. Nisam mogla vjerovati da ću doživjeti u sebi toliko bogatstvo, toliko blago, toliko poticaja. Iako sama pišem poeziju, ovo je za mene bilo jedno iznenađenje, pogotovo promišljajući koliko zapravo njoj treba napora da napiše jednu rečenicu, ako amoli toliko sadržaja. Evo, večer je ova bila uistinu dirljiva, njene poruke su nešto što čovjeka stvarno dirnu i poruka Božje ljubavi, poruka koja izvire iz srca, koja Boga doživljava. I ne možeš biti jednostavno, ne možeš biti ravnodušan. Dok nije susrela gospodina, ona je sve svjetovno zapravo nju, koliko god je u kolicima, ali evo imala je svoje interese, svoje radosti. Na drugi način, kad je upoznala gospodina, onda je to sasvim nešto drugo. Kad ona može reći iskreno da je njezina kolica, da su ruke Božje koje je drže, to čovjek stvarno može samo u vjeru shvatiti. Želja autorice je da se kroz ovu knjigu proslavi Bog, te da bude pomoć u traženju smisla vlastitih životnih križeva. Uređenje i izdavanje ove knjige omogućila je zaklada Maria de Matias, koja ove godine obilježava 10. godišnjicu djelovanja.